Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Tata stavlja sliku. Mama i tata imaju novu Pepinu i Georgeovu sliku. Moramo tu lijepu novu sliku staviti na zid. Prepusti to meni. Ja sam stručnjak za takve stvari. Jesi li siguran, tatice? Naravno. Samo trebam zabiti čavao u zid i objesiti sliku. U redu. Idem posjetiti baku i djeda. Vidimo se kasnije. I molim te, nemoj napraviti nered. Nered? Bok! Doviđenja! Tata, možemo li pomoći staviti sliku? Možete gledati i tako ćete naučiti kako se stavlja slika. Najprije treba metar. I olovku. To je mjesto gdje dođe čavao. Nemoj srušiti zid, tatice. Sad trebam čekić i čavao. Odmaknite se, djeco, i gledajte majstora na dijelu. Tata će zabiti čavao u zid. Nemoj srušiti zid, tatice. Nemoj biti šašava, Pepa. Ništa lakše. Nisam mislio da će se to dogoditi. Tata je napravio veliku pukotinu u zidu. O, tata, uništio si zid. To je samo mala pukotina. Slika će je sakriti. Tako. Još uvijek se vidi, tatice. Da. Izvadit ću čavao i zakrpati pukotinu. Nemoj napraviti nered, tata. Ne budi šašava, Pepa. Evo, izlazi. O, tata, sad si zbilja uništio zid. Misliš da će mama primijetiti? Da, mislim da bi mogla. Što to izvode? Tata, vidimo te. Tata mora popraviti zid prije nego se mama vrati kući. Ciglu, molim. Tata je najprije rupu napunio ciglama. Tako. Zatim je stavio žbuku preko njih. Ništa lakše. I na kraju oličio zid. Kao novije. Zid je popravljen. Hurra! Ali kakav je samo nered napravio. Joj, meni. Očistimo to prije nego što se mama vrati. Tata je najprije oprao Pepu i Georgea. Onda je Pepa usisala pod. A tata je pospremio sav alat. Mama! Mama se vratila. Mama! Mama je došla. Brzo, pretvarajmo se da ništa nije bilo. Bok! Bok. Što ste radili? O, ništa. Da, vidim da niste ništa radili. Mislila sam da ćete objesiti sliku na zid. U svom tom uzbuđenju tata je zaboravio objesiti sliku. O, Pa nisam stručnjak, ali mislim da nije teško. Tako. da, izgleda prilično jednostavno. Ali kad to tata radi, izgleda jako teško. Tiho, Pepa, nemoj nikome reći.